Gospodu se pomolimo. Gospode koji vladi, Bože naš koji si zemlji i Bogom čoveka sazdao ga, od razumne duše skladnoga tijela, tako da tijelo posluži razumne dušu, glava se postoje sasvim zvorenjem u svijesti ređenog čula koji se međusobno ne umijete i pokljasi poslom, da bude zaštićen od prečnosti promjena se uredila, ugraditi tako da posluže, da ona samo za kvalitet najboljemu umjetniku Gospode koji se preko izabranog rasta, hvala za povjerio, da sve u slavu učinimo. Ovo je učinio Hrišćanu pravno je došlo, da uvijek od sveta Hrišćane posljednje svoje gospodine zajedno s njim. Daj da se svaka poučavanje zakonu tome da čini sve svete duhovne što si milosti pokoju i čovjekom i slobodno si moći i sinu svetom i duhu sada i uvijek i u vjeku i vjekova. Gospodu se pomolimo. Mira svima i duhovi tvojemu, glave svoje Gospodu preklonite. Gospode Bože naš koji si svojom blagodaću iz punoće krštenja osvetio nešto u tebe vjeruju, blagoslovi ovo dijete i neka na njenu glavu siđe tvoj nebeski blagoslov. Kao što si preko proroka Samuila blagoslovio Davida cara, blagoslovi glavu i sluškinje tvoje Teofane rukom i mene grešnoga, posjeti je svojim duhom svetim da napreduje u uzrastu, da doživi duboku starost, da ti uznosi slavu, da vidi Jerusalemska dobro u sve dane života svoga, jer tebi dolikuje svaka slava čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i vječno. Postrizala se sluškinja Božja, u ime reci, u ime Oca, u ime reci, amen. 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 I Sina, Amen. i Svetoga Duha, Amen. nyní i prisno i vo vijeki vjekov. Amen. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo te se sliši. Господи, помилуй нас, помилуй Господи, помилуй. Život mir, zdravlje, spasjenje. Ukrštene službinje Božije, Teofane, molimo se za njegu za kumačka. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, Jer si помилуй. milostivi čovjeko Bože, Bog tebi slavu, spasimo Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uvijek i u vijeku vjekova. Amin. Bože, blagoslovi. Vaskrsli izgleda ti Hristos, Isus ti Bog naš, koji radi nas, Bog i radi našega spasenja, Bogu izvolili i odavno da ga krsti Jovan Krstitelj, molimo se prečiste majke i svetog Jovana Krstitelja, da se smiluje Gospodin na nas kao blaženi čovjek koji Amin. Slava! Stavimo preko ruku. Preko naš. Sve preko djete. Slava tebi, Bože naš, slava Amen. Bože, daj neka vam je sretni, neka vam je od Boga dragoga, blagoslovenog mala, djevojčica Teofana, kako je samo ime govori da Boga slavi, zaista bude od Boga dragoga i čuvana, od anđela Božih zaštićena od svega što nije dobro, da uzrasta i tijelom i dušom, da bude jedna velika snaga i radost svim roditeljima i cijeloj vašoj familiji. Neka vas Bog dragi blagoslovi. Amen. Bože daj. Možda ću pričati, birati ovaj test i posle se fotografisati, ja imam službu, moram dalje.
vaš telefon. Imam vaš broj telefona, pozvat ću da uzmem podatak.